Jackie Laura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Neka zamjena počne. Predajte svoju opremu. Ne zaslužuješ ju. Puštaj. Puštaj. Dosta. Mjau. Sretno vam bilo bez mojih vrhunskih plesnih točaka. Upravo si. Ne možemo pobijediti bez knjige. Stvarno odustajemo? Ne odustajemo. Pobjedile su nas. Ali razmisli svemu ko što smo prošle zajedno. Ma to me samo čini još tužnijom. Još uvijek smo ekipa. Još uvijek se možemo natjecati. Iznevjerila sam vas. Sve vas. Ja sam promašaj. Ne mogu vjerovati što nam se to događa. Moram smisliti nešto što će popraviti stvar. Nikad ne odustaj. Nikad. Sjećam se ovog sjajnog nastupa. Škola nas treba, a i mi same sebi trebamo. Meni treba pomoć. Mi ćemo vam pomoći. Ljudi, u stvari, mislim da ste vi u pravu. Pa to je samo obično glupo zavijanje. Još nikad nisam izgubila. Sve to zbog tih novih zavijačica. Tako je. Nikad nismo imali loši trening. Zbog tih novih zavijačica nećemo moći obraniti naslov. Baš šteta što mi tu ne možemo ništa. Shvaćam što radiš. Ako Draco Laura želi još jednom probati, ja sam s njom. Klod mi treba! Shvatit ću to kao da. Ovako, morat ćemo dogovoriti neki sastanak. Obavijestit ću Clio. Ljudi, čemu tolika žurba? Gle, sjećaš se ove? Nikad ne odustaj. Sjećam se. Ovo je više od zavijanja. Radi se o nama. Slušaj sad kako samo za sebe navijamo. Da se predamo. Nikad. Zajedno možemo biti najbolje, ali Clio trebamo vođu. Iznevjerila sam vas. Iznevjerila sam vaša očekivanja kao kapetanica. Ali nisi iznevjerila. Osvojila si 2 zlatne lubanje. Ne podsjećaj me na moje promašaje. Clio od Nila, jedina kapetanica koja je osvojila zlatnu lubanju, a nikad se nije plasirala na veliku priredbu. Ne želim ni vidjeti tu prokletu lubanju. Nisi mogla samo pritisnuti gumb, baš si morala razbiti lubanju. Oprostite, opet sam razočarala. Mi odustajemo. Jedino što me razočarava, Clio, to je što odustaješ. Pogledaj ih. One te trebaju. Nikad ne odustaj, nikad ne. Ali mi smo drugorazredna ekipa. Baš kao što ste bili na sumornoj plaži pa ste se jedno pobjedile. Ma upravu si. Naravno da jesam. Gledajte, imate sve preduvjete za pobjedu. Jedni druge. A ja ću vam pomoći ako ste za. Jesmo. Hvala vam. Hvala gospođo Murphy. Hvala tebi, Frankenstein. A sada se vratimo po ono što je